Semra Zajimović iz Lukavca odmalena gaji ljubav prema umjetnosti. Budući da se nije mogla odlučiti da li želi biti samo slikar ili ipak nastavnik likovne kulture, ovo dvoje je odlučila spojiti. Još kao studentica izrazila je želju da sa još dvije kolegice s nastavničkog odsjeka Šejlom Manjfagić i Amnom Delić slikaju na volonterskoj osnovi u humane svrhe za čiju namjenu su samostalno obezbijedile boje. Danas je Semra magistar likovne umjetnosti i akademski slikar, a stručna zvanja stekla je na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu, nakon čega se okušala u prosvjeti, a sada, kako kaže, djeluje kao samostalni umjetnik. Oslikavala sam na dječjoj klinici, odnosno pedijatrijskom dijelu opće bolnice Abdulah Nakaš. Prije nekih 5-6 godina taj sam projekat uspješno završila sa svojim kolegicama. Poslije toga dječji dom Bjelave, odnosno njihov dnevni centar koji se tada otvarao, i razne škole, razne džamije. Pa ono negdje meni jako drago, jako značajno jeste da sam 2023. proglašena za jednog od najboljih umjetnika u kantonu Sarajevo. Bilo je u organizaciji Kameleona radija i u organizaciji kantona, odnosno Ministarstva sporta i kulture. Prostor pedijatrije u Sarajevu koji je oslikavala Semra sa svojim kolegicama sada je ispunjen omiljenim likovima iz crtanih filmova kako bi boravak pacijentima u ovoj zdravstvenoj ustanovi bio što prijatniji. Iako je, kako kaže Semra, umjetnost nedovoljno cijenjena u Bosni i Hercegovini, ona je optimistična i svoje djelovanje nastavlja uz moto: sve što možeš da zamisliš, možeš i da ostvariš. Planove u buduće jeste da nastavim da se bavim oslikavanjem murala, odnosno slikanjem, i pa možda i da u nekom tom svijetu se isprofilišem, odnosno da otvorim neki obrt i da nastavim da radim na tom polju. Vrijedi istaći da se Semra, čiji su radovi sada prepoznatljivi, našla među mladim uspješnim Lukavčanima koje je prepoznao grad Lukavac.